Most će podržati deklaraciju, oštro osuđujemo rusku agresiju na Ukrajinu i kao što smo rekli, ne možete u ime mira činiti ljudske žrtve, započinjati ratove, ne možete u ime mira biti sluga rata. Mislim da trebamo na svaki mogući način, pogotovo kroz humanitarnu pomoć, pomoći Ukrajini, ne zaboraviti kako je bilo nama i koliko smo mi cijenili svaku pomoć u trenutku kada smo mi trpjeli stradanja za vrijeme Domovinskog rata. I isto tako bih volio naglasiti da u svakom našem trenutku dok smo u javnom prostoru, dok smo predstavnici naroda, dok odlučujemo o budućnosti Hrvatske, mi moramo težiti tome da Hrvatska u budućnosti bude na svaki način suverena, neovisna u svakom smislu. Zato danas iz ovog konteksta možete vidjeti koliko su smiješne bile izjave pojedinih političkih aktera kako nam LNG ne treba, kako nam modernizacija vojske ne treba. Nadam se da danas kada vide ovakvu situaciju mogu postati svjesni onoga što, za što se trebaju zalagati i na što Hrvatska treba obraćati pažnju i kakve odluke treba donositi. Hrvatska u svakom trenutku, neovisno o svima drugima, treba biti neovisna i suverena.